Trajnost stambenih objekata u velikoj mjeri određuje kvalitet krova, a Tondag sistemska rješenja za zaštitu od atmosferskih uticaja omogućavaju i kvalitet i dugovječnost. Wienerberger sistemska oprema zajedno sa crijepovima čini sistem optimalnih rješenja za dugotrajan kvalitet krova. Klimatske promjene kojima smo svjedoci svake godine čine velike štete na ljudskoj imovini. Neke od nepovoljnih situacija su viša sila i na njih ne možemo uticati. No, s pravilno ugrađenim Tondag sistemima za zaštitu od nevremena, za svoj krov možete napraviti najviše moguće kako biste spriječili štetne posljedice nevremena. Krovna konstrukcija postaje otpornija na izrazito nepovoljne vremenske uslove ako se osim korištenja standardnih vijaka za pričvršćivanje crijepa ugrade i kopča protiv nevremena. Kopča protiv nevremena djeluje poput opruge, pričvršćuje crijep za drvenu podkonstrukciju prilikom djelovanja vjetra, a istovremeno, zato što je riječ o fleksibilnoj vezi, spriječava pucanje crijepa. Kopčama se zavisno od izbora crijep učvršćuje gornji, donji ili srednji dio crijepa. Ugradnja ovih elemenata jednostavna i brza pomoću pravilne tehničke podrške ispravne ugradnje. Stoga iz kompanije Wienerberger Kanjiža d.o.o. sve investitore pozivaju da se s povjerenjem obrate njihovim stručnjacima za Tondag proizvode, uz koje će svaka kuća doživjeti lijepe godine bez nepotrebnih saniranja.